toga zato jer nemate strojanicu u uvijek. Baciš ja znam, upute da, i ideš da, dalje. Da, če... to, oni to kad vide, to se oduševe. Jer ja, arhitekti vole generalno. Da. Pozdrav svima, evo nas u još jednom videu uh, u klivetu. Gdje uh, ćemo sad objasniti jednu specifičnu dizalicu topline. A, ovo iza nas je dizelica topline. Tako je. Ovo što e, se ne vidi. Da, ovo što se ne vidi, tako se i zove, evo, invisible. invisible. Evo, Ivan je tu opet sa, sa mnom, pa Ivan je ukratko Invisible, kako znači, je iz... da, da, jedinica dizelica topline koja se ugrađuje u zid, tako da spašava opet prostor koji je antiskup, mm. tako da on stane u jedan zid debljine 36 cm koji se može obraditi sa knaufom ili kako već, znači ovo su standardna izgledba ovako po limovima. E, ti limovi se mogu naknadno bojati, mogu se zatvarati u neke dodatne panele, tako ovisno u uređenju interijera. Zanimljivo je to što je kompletna strojarnica znači unutar tog tih 36 cm i u biti ko što kaže samo riječ invisible, vi ga ne vidite da ga imate u stanu. Tako da... da, a ta obrada to se radi lokalno ili može i tvornice ili uglavnom lokalno? Pa uglavnom lokalno, jednostavnije je to lokalno napraviti, jer teško je zadovoljiti sve zahtjeve. Da, uvijek. Znači to. uvijek će neko tjet malo ovako, malo boju, crveno tako da se ovi limovi mogu pastificirati u boje koje želimo lokalno, ovisno zahtjevu interijera. Je. Da, budemo otvorili da, da vidimo može. šta je unutra. Da, sad smo skinuli uh, panele. Da vidite, stvarno cijela Strojarnica? strojarnica ono što je bitno za reći je što je recimo standardna izvedba. Ar ovo je dosta modularno, mogli bi dva dana no. pričati. Ima jako ali... puno mogućnosti konfiguracije stroja. Ali standardna izvedba znači dolazi sa spremnikom sanitarne tople vode od 150 litara. Sa hidromodulom, znači to je hidrobox standardni, znači za ovo ovaj je slučaj freonska izvedba, znači freonski split, znači okay. unutra je izminjivač freon voda. I mislim da ga možemo i otvoriti. Tu su unutra pumpa. pumpa, izmjenjivač, dodatni električni grijač, troputni ventil, ekspanzijska posuda jedna. Aha, ekspanzijska već. Da, ovo je okay. ekspanzijska posuda za sistem, magnetni filter, ekspanzijska posuda za Pet, e, sanitarnu vodu, da. Znači, okay. to je sve u standardnoj izvedbi, sve osim ovog elektrogrijača okay. koji dolazi kao opcija. Znači, ovo može biti bez... Ovo je opcija, ovo je opcija, znači. Znači, tu imamo prazan i tu imamo Ta, prazan Tako, ono standardno dolazi, znači, bez ovoga gore. Znači ovo u ovom slučaju inercijski spremnik od 50 litara. Okay. Mi tu možemo ugraditi dodatni spremnik za PTV od 50 litara. Mm -hmm. Može doći plinski bojler ako želimo hibridnu okay. izvedbu. E, može doći solarni kit ako želimo imati toplovodne solare na krovu i želimo raditi pripremu sanitarne vode preko solarnih panela. Znači u ovoj donjoj zoni može doći vozonski kit, znači dvije, dva seta pumpe, jedan mm -hmm. direktan i jedan za upravljanje sa podnim grijanjem, odnosno sa E, potrošačima u objektu. Praktički je to to, imamo tu električne grijače. Lijevo je, ovo je dodatak ako želimo proširiti e, Invisible sa dodatnim količinom sanitarne vode, znači možemo dodati ovaj dodatak koji je još 150 litara sanitarne mm -hmm. vode sa još dodatnim jednim ekspanijskom posudom za to. Onda ćete imati ukupno 300 litara. I još 150. 50 je to, 50, 350 litara je maksimalno koliko može dobiti. I to je sve serijski? To je sve vezano, znači on dođe u kad se iskonfigurira stroj, sve ove cijevi, sve ovo dođe sa njim. Znači, okay. to se slaže, možda najnostavnije objasniti kao Ikea. Dobro. Dobiju se uput, jer mora se pratiti postupak slaganja. Dobro. Jer će ti se dogoditi da spojiš nešto krivo, pa nećeš možda do tog utiska dalje. Znači, ako sam ja instalater, ja dobijem elemente. Tako je. Dolazi razboje, raz, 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 Znači, ormar je rastavljen, sve je rastavljeno, ga ne to možeš pred konfiguriranog U čemu je to još je. vrlo bitna stvar. Svi, sve instalacije dolaze iz poda, znači Dobro. sve cijevi dolaze iz i tu sam, ne znam ako se vidi, imamo ovu šablonu. A, vidim tu, da. Gdje trebaju doći cijevi da bi se lakše moglo spojiti. A, te okay. Znači, tebi dolaze polaz, povrat, prema sistemu. Znači, dolazi freonski cijevi, u ovom slučaju ovo je okay. split. Znači, dolaze freonske cijevi, dolaze pola povrat, dolaze sanitarna voda, dolazi e, retikulacija, retikulacija odlaz tople vode. I ima jedan odvod koji se stavlja za, u slučaju kondenzata, pošto imamo odvodne cijevi za... Znači može i u hlađenju raditi. Tako, naravno radi kada hlađenju. Svi naši strojevi radi u gnijenju i hlađenju. I onda t, vidim po šabloni, znači, praktički je koji ke jer ono, staviš ormar, dobiješ, ne znam, ova rupa je ovo. I tu tako. vidim oznake, 1, 5, 2. Tako tako Ti dobiješ oznake, da. šta ide? Šta ide, gdje i gdje moraš doći sa cijevima ispod. Jer ja vam okay. da se radi, stavlja u, u objektu, ne znam, to su najčešće neki veće apartmani, neke malo ekskluzivnije kuće, recimo, okay. se spašava prostor i tu je najčešće znači, podno grijanje, jer tako moraš točno na toj poziciji izaći sa cijevi, jer ako izađeš negdje malo sa strane imaćeš problem sa spajanjem, da te okay. su po, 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 postavljene tako, zbog geometrije dijelova, kužim. moraš točno izaći na tu poziciju. Ali dobro, ali ti praktički ostaviš si malo viška cijevi, fleksibilno se od tako, tako, I onako nećeš uraditi obradu. Pa tako, tu, tu, tu tako. To je, to. mislim, često se znaju i kod montaže ga dignuti malo više gore. Dobro. Da imaju više prostora ispred. A, ok, kužim. Ja, A, kužim. Mislim da on još može imati ekspanziju gore. Dobro? Znači možemo ga proširiti za još 35 cm gore. Za, stane još jedan inezijski spremnik gore iznad. Ja, tako A, da, da. Reci mi, uh, Više mi se čini za kuće. Koji su kapaciteti vanjske jedinice? Možemo spajati na bilo koju? Ne, maksimalno do 10 kW. A, znači, ograničeni smo zbog toga što je prostorom smo ograničeni unutra jednostavno ne stanu već iznijivači. Znači, do 10 kW vanjske jedinice možemo staviti. Freonski? Topljanske. freonski, da, tako. Ok. A... Hidrosplit imamo tako vezu i sa ima i sa vodenom, sa vodenom vezom. Uh -huh. Oni mogu ići maksimalno isto do 10 kW, isto je, čisto za toga što je svičan prostor. Da, ali ok za neki ok Da, ali mislim da je to sasvim dovoljno. Sasvim za, dovoljno, da. da. A, reci mi, u stanogradnji ima... Ima smisla? U stanu kao stanu mi se čini ne? Mm. A, o, mislim ima, za veće stanove se ljudi ugrađuju, odlučuju za toga, zato jer nemate strojarnicu. Uvijek. A opet da, opet ti kad pogledaš u stanu, ako imaš ormar, izgubit ćeš dva tak, kvadrata ormara. Onda se ovo stavi u neka u hodnik, mm -hmm. na kraju hodnika, mislim zgodno je to što se vrata skidaju s prednje strane, tako Dobro. da praktično nemate problem. Ne s, moraš imati ono da, ono, ispred prostora. Luk za vrata, jel? Ok. Tako da imamo slučaje gdje se ugrađuje čak i na stubište. To je zanimljivo. Da, ugradi se na stubištu da ne bude u stanu. Znači, ono, stubišni zid koji je prema dijeli stanu od stubišta, taj zid okay. se ugradi i vani se stavi ova vrata sa... Ključem nije ovako samo na, ovaj, na pero i vi, vi imate strojarnicu koja je praktički van stana u slučaju servisa čovjek ne mora ni dolaziti u stan odradi sve sa stubične strane to je dosta interesantno koliko je to u hrvatskoj generalno ta centralna neka priprema vanjska nije još toliko zaživjela ali čini mi se da sve više investitori idu pa i id, idu u tom idu id, id, da mislim ovo je zanimljivo ja velim sad kako se idu sve više ide stamenih objekata na dizalice topline i uvijek je problem sa smještajem unutarnjih jedinica jel, aktivan prostor koji ljudi koriste za stanove, a ovo je opet rješenje nekako koje vi sakrijete u zid ili u nekom hodniku, pošto je on 90 cm širine i njega možete praktički, to je svaki hodnik takav, možete ga na kraju hodnika staviti. U jedno pored drugog. Jedno pored drugog. Po da. da, zatvori da sa nekim panelima da to lijepo izgleda. I praktično ne znate da imate dizelicu toplinu u prostoru. Da. da. A, senzori tople vode, vidim, ima tu. Više on je, čahu, da, da on je kompletno žičan, znači isto što mogu sve naše dizalice može Invisible, znači ono od upravljanja sa dvije zone znači sa dvije pumpe jednim podnom jednim za mentalne recimo upravljanje sa recirkulacijskom pumpom upravljanje prav, sa solarnim kompletom upravljanje sa proizvodnjem tople vode spremnik isto dolazi sa ugrađenim elektrojačem uh -huh. Znači to je inox spremnik u ovom slučaju. Okay. Vidim to na grijač. Vidim senzori. Može tako, biti od senzori, od na senzori su sve ovisi o konfiguraciji. Znači tu ima jako puno mogućnosti konfiguracije. Ovisi šta stranka treba i šta treba. Tipak imam sad dva spremnika. Kako, kako on logikom radi? On onda prati sve ove senzore? E, on je praktički spojen u seriju. A, u seriji. Da. tako znači, da je poveća, poveća. Poveća, si uvijek, imaš, imaš toplu vodu spremnu, tako. trošiš ona da. da praktički si povećao. Da. Nemaš hladnu. Nemaš hladno za ono. Sve, sve je toplo. Znači ovdje ide tu, da, mm. interesantno. Ja. I vanem, kad se uzima, oni dolaze sa svim mojim uh, fleksibilnim crijevima za spajanje. Tako da praktički to dobiješ u više kutije, naravno. Jer prvo uvijek treba složiti ormar. Kone ono koji ja A da, moraš pratiti postupke, jer inače ćeš se dovesti u sve Obično, obično znaš sam, niko ne prati kao, ajde, sad ja. Ovo ja znam. Baciš ja znam, upute da, i znam, ideš dalje. Da. Uh, još jedno pitanje, plinski bodar. Tako. Vidio sam da ima neku zanimljivu funkciju. Uh, euro svećil ili tako, tako, to? tako Kako ona upravlja? On zapravo uzme cijelu kontrolu plinskog bojlera? Da, vi ako koristite euro funkciju, ona se bazira na tome da vi njemu stavite koliko vam je, uh, koliko košta kilovat struje, koliko košta kilovat plina, kilovat sat, uh -huh i on kalkulira ovisno o iskoristivosti dizalice topline i kad njemu počne padat iskoristivost, financijska iskoristivost, znači da puno više troši struje, da bi u tom trenutku lakše postigao tu temperaturu sa plinom, on će automatski se prebaciti na plin i nastaviti s plinom, jer je plin u tom trenutku povoljniji energent. Tako da maksimalno smanji potrošnju financijsku. Da, čisto za širu masu, ne znam kak je u drugim državama, Srbija, BiH, ali mislim da je slično, u Hrvatskoj je struja neki tri puta skuplja od plina. otprilike. No. Od no. sad ako ti imaš COP, ne znam, no. pet, A... ok, dobar, ima manje od tri, no. ali al, reći uvek je, Uvijek je struja nešto skuplja. Tako, neka logika kod nas kad padne CO5 ispod 2,5. To je to, 2,5. Ja kažem 3, ali nije plin da, nema to turistima. Tu je negdje onda učinkovito dakle. da se prebaciti na plin. financijski. Da, da, da. Ja. Ali ako ti onda imaš pametnu logiku, ne moraš razmišljati. Ne, on odločuje to sam. Da. U onom trenutku kad mu padne COP, on će se prebaciti. Odnosno, na... no, ovaj, bo, ovo je vjerojatno vanjska temperatura. Ovo je vezano za vanjsku da. temperaturu. Ja, on će se prebaciti uključit će plinski border koji će isto u, u jednom trenutku će raditi paralelno jedan i drugi. Znači, možeš da, da, može da radi ga postavit, možeš ga postaviti da radi kao backup samo grijanju. Mm -hmm. Znači imaš dvije verzije opće, ćeš ići na Euroswitch i ćeš ga koristiti kao backup. Okay. Ako je Euroswitch, onda ćeš uvijek se prebaciti na jeftiniji energent. Dobro. Ja, a ako ideš postavit. kao backup, onda ćeš ti koristiti plinski bojler samo u onom trenutku kada dizali se toplina ne potrebe kuće znači to kad se, se malo muči kad, kad se muči kad ne znam imu stavite ne znam vremenski razmak od 20 minuta, 30 minuta da on ne može postignuti zadanu temperaturu, on će u tom trenutku potražiti pomoć od plinskog bolera ili ovog električnog grijača koji isto možemo ugraditi unutra. Tako da... Znači praktički sva ta pametna kontroleru ne moraš se ti tu puno. Ok, ako ok, u rad... Mora, to... u rad se kaže šta se želi i to je to što ti, ti, kao korisnik nemaš tu puno... Jale, jednom kad se odradi startup i kad ti kažeš ja želim ispod minus 5 da mi se opali i počne mm -hmm. koristiti električni grijač ako ima potrebe, to će se odraditi logika upravljanje stroja nema tu više nikakvog upetljenja od strane korisnika Od strane A, I za kraj, ono što se meni čini, da bi arhitektima bilo ovo najzanimljivije. Da, da. Vjerojatno da, da, s arhitektom najviše. Da, ima to, oni to kad vide, to se oduševaju. Jer ja, arhitekti vole generalno... Da. Da se niš ne vidi. A i strojarima to pomaže, jer ih inače zguraju u mali prostor, pa nemaju gdje staviti svu Da, ono, ne možeš cijevi. On, a, ne ovo cije. je zanimljivo, neko je mislio za tebe i ja. eh, mislio je za priključke. Sve si riješio. Da, a što se tiče cijene, rekao si mi, nije to, ne ispadnete, sko... ono, rekao bi čovjek gle gleda, skupo je, ali ne ispadnete, kada što... komponente. Nešto je, je naravno, ovisno o konfiguraciji. Govorimo... Ok, govorimo o neku normu. Standardna konfiguracija koju možemo usporediti sa tavar izvedbom sa spremnikom. Ono kao frižizer, frižider. 50. izvedba kao 190 litara. Tu je, ne znam, desetak posto razliku. Nije to puno. To, to kad ne. svedeš na rad, ispadne da. čak možda jeftinije. Di je. Najčešće je stvar što je radi nešto skuplje, jer ima više, više posla ima oko ovoga spajanja nego, nego tavara. A tamo opet moraš vani. Tako je, ali tamo opet gubiš, gubiš prostor. prostor. I ovaj, znači, tave. negdje si otprilike, tu si. Tu je negdje, ja vjerujem da, da nije skuplji od od onog što ti da. daje. Da, da. da. da ali imaš ovim komfor, imaš estetiku, jel si zatvoren u nekom, naravno i ne znaš da imaš te strane. Da, da, Znači arhitekti, evo. Arhitekti na valite. Preporuka da. za arhitekte. Uh, hvala ti, Ivan, mi Molim? smo rekli uh, sve što smo trebali. Hvala svima uh, koji su gledali. Evo, Invisible, nevidljiva dizalica toplina, što svi žele, da se niš ne vidi. Uh, stavit ćemo link dole, pa vidimo se u nekom i svi... mi nestati, jel? A, sad ćemo i mi nestati, da. Evo, nestajemo. <laughs> hvala, pozdrav. Bo...